Franjo Bučar, kojega često od milja zovu ocem hrvatskog sporta, naša je današnja tema u prvom izdanju rubrike Povijest hrvatskog sporta. Od danas, tijekom cijelog ljeta, nadamo se i duže, bavit ćemo se redovito povijesću hrvatskog sporta, zanimljivim događajima i počecima koji su danas već prerasli u uspjehe o kojima znaju o cijelome svijetu. Naš redoviti gost bit će i gospodin Zrinko Čustonja, profesor sa Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Dobro vam jutro i dobrodošli. Franjo Bučar je tema koju ste odabrali za naše prvo druženje. Zašto? Prije svega, dobro jutro vama i vašim gledateljima. Lijep pozdrav. Pa to, kad smo razgovarali o ovoj emisiji, o ovoj rubrici, u stvari koja će ići narednih nekog vrijeme, srijedom ujutro, tražili smo što je logičan početak, što je najbolji početak, i mislimo da je najbolji početak Franjo Bučar, jer sa njim je mnogo toga počelo. Najveći dio ove priče koju mi danas pričamo o hrvatskom sportu, on je zaslužen zato što je danas ovdje imamo i zato što se možemo dičiti i hvaliti našim sportašima. Tko je bio Franjo Bučar? Pa evo, vi ste ga rekli u tri riječi, otac hrvatskoga sporta. Ali Franjo Bučar je, ne nosi slučajno tu titulu, bio je čovjek koji se rodio 1866. sredinom 19. stoljeća, umro je 1946. sredinom 20. stoljeća. I živio je u tim, u stvari, vrlo burnim vremenima. On je bio suvremenik Ante Starčevića, Kujena Hedervarija, Stjepana Radića, kasnije Ante Pavelića ili Josipa Broza Tita. Dakle, to su bila vrlo burna vremena hrvatske povijesti koja su mnogo čemu oblikovali ovo današnje hrvatsko društvo, kako ono izgleda. Franjo Bučar u tim burnim vremenima je bio čovjek koji je Hrvate upoznao sa sportom, sa samom koncepcijom sporta, i mnoge od danas najtrofejnijih hrvatskih sportova kojima se dičimo, on je bio prvi čovjek koji ih je donio u Hrvatsku, Hrvate podučavao tim sportovima, upoznao ih sa tim aktivnostima. Možda sportovi koji su njemu bili najdraži, znali se to? Pa on je sam nastupao u skijanju. Vrlo je volio mačevanje i klizanje prije svega. To su možda bili njegovi top ovako sporta. Danas je sport neizostavan dio života, ne samo profesionalni kao nešto što gledamo i pratimo, nego i kao dio rekreacije. Kad kažete učio je Hrvate sportu, znači li to da prije Franje Bučara nije bilo obezbiljnijih primjera bavljenja nekim sportom u Hrvatskoj? Pa jedini pravi sport prije Franje Bučara bio je biciklizam, u onom smislu sport kako mi to danas poznajemo. Tada su poznavali Hrvati još neke, mi kažemo, tjelovježbene aktivnosti koje nisu bile sportskog karaktera, sportskih natjecanja. Bilo je tu klizanja, bilo je tu mačevanja, bilo je tu konjičkog sporta i možda još nekih manje interesantnih ili manje raširenih sportova. Ali kad se Franjo Bučar pojavio, on je donio u stvari iz Švedske, to je njegovo prvo stupanje veliko na povijesnu scenu hrvatskog sporta, otišao u Švedsku na školovanje, tada najprestižniji svjetski zavod za školovanje kadrova iz područja sporta, danas bi rekli kineziologije. Tamo se upoznao sa konceptom sporta, modernog sporta, uopće priprema, natjecanje, lige i tako dalje, ono što mi imamo, i donosi u Hrvatsku taj pojam, to poimanje na tog načina bavljanja tjelesnim vježbanjem, i upoznaje Hrvate sa nogometom, prvi ih uči tenis, prvi ih uči cijeli niz drugih sportova, skijanje, na primjer. Znali se kako su Hrvati reagirali na ideju da se počnu baviti aktivno, čak i profesionalno sportom? Pa relativno brzo su prihvatili tu ideju. Legendarna je priča, na primjer, o skijanju. Prvi put Hrvati skijaju ovdje na Cmroku, na Tuškancu, spuštajući se niz jednu padinu njegovi učenici, kada on dolazi iz Švedske, ljude koje podučava na tečaju. To je izgledalo vrlo smiješno, ali oni su stalno padali. To je bilo vrlo nespretno skijanje, ni slično današnjem skijanju. I onda su mase ljudi tadašnjih Zagrepčana gledali to i sa podsmijehom o tome govorili i smijali se, da ne kažem sprdali sa time. Ali vrlo brzo i skijanje, i nogomet, i tenis, hokej na travi, kasnije hokej na ledu, zaslužan je on na neki način i za rukomet i za košarku, prevodi prva pravila. To su sportovi koji su vrlo brzo ušli u našu Mi ćemo život. Sada vidjeti na našem računalu i jednu fotografiju koja otkriva dio života Franje Bučara koji nije direktno vezan za sport, ali je vezan za hrvatsku povijest. Ovo je mogila u Maksimiru. O čemu je riječ? Franjo Bučar je tu mogilu na neki način poticao ili potaknuo njezinu izgradnju. Ona je napravljena 1925. godine za vrijeme održavanja trećeg hrvatskog svesokolskog sleta. Franjo Bučar, u što se bavio sportom, bavio se i ili bio aktivni sudionik sokolskog pokreta u Hrvatskoj. Hrvati, odnosno sokolska društva iz svih dijelova svijeta gdje su Hrvati živjeli, donijeli su sa sobom zemlju na taj sve hrvatski svesokolski sled
i stavljali na jednu hrpu. Tako je nastala mogila. O hrvatskom samostalnošću 90. godina tu je ta mogila je napravljena ovaj spomenik hrvatskom sokolu i ona je obilježena. Sokol je originalno trebao stajati tamo, međutim, zbog početka najprije nesretnih vremena prije, a onda i zbog drugog svjetskog rata sokol je na svoje mjesto došao tek 90. godina. Gospodine Čustonja, za ovo jutro hvala vam lijepa. Ja ću vas samo zamoliti da nam možda otkrijete i što će sljedeći tjedan biti tema ovog sportskog kutka. Pa pokušat ćemo predstaviti nešto što je dosta zanimljivo. Danas biciklizma gotovo da i nema ili vrlo malo u Hrvatskoj. A prije 100 godina biciklizam je bio daleko najpopularniji sport u Hrvatskoj. Odlično. Evo ga. Toliko za sad, dragi gledatelji. Za tjedan dana, dakle, priča o povijesti hrvatskog biciklizma.